Kupljenje, znači uplata je jučer bila, CTG uređaja, vrijednosti 51.250 kuna. Philips, kako bolnici kažu, jedan zmaj među CTG uređajima, tako da svaka čast Dubrovčanima i svim onima koji su uplatu napravili putem interneta, ne samo iz Dubrovnika, već i okolo. Mi smo u kontaktu sa grupom Tata je tata i za Gogin korak, tako da nekako smo vidjeli te tate, jeli, čine stvarno predivna djela i oni znaju kome su ti novci najpotrebniji, pa ćemo mi biti presretni podijeliti ove preostale novce sa Facebook grupom Tata je tata i sudjelovat ćemo u ove akcije što sada ovaj vikend ide, osmijeh za osmijeh du, oni skupaju novce za malu Gogu. Ja taj osjećaj ne mogu prenijeti ovako preko televizije, ali osjećaj je fantastičan. Fantastičan i želio bih se zahvaliti svima. Znači, ovo nije naša akcija, moja i Majna, kako je ljudi nazivaju, već ovo akcija svih nas, Dubrovčana, svih naših ljudi koji nas prate, rodbine, prijatelja i stvarno od srca im hvala.